dokumenti, petero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Srdačan vam pozdrav, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i dragi gledatelji Varaždinskog VTV-a, Plave televizije, Slavonsko-brodske televizije i RTV Herceg Bosne. Tema emisije Argumenti danas je kultura zdravlja i zaborav duše u vrijeme koronavirusa. Jesmo li kao crkva u zaštiti od koronavirusa zaboravili na spasenje duše? Je li zdravlje tijela i zaštita od bolesti prioritet našega zemaljskoga života? Koje je poslanje crkve u sve intenzivnijem jačanju kulture zdravoga tijela? I trebamo li se bojati smrti i smrtnosti? Ja sam Tanja Maleš, a o ovim pitanjima u argumentima Hrvatskog katoličkog radija govorit će moji gosti, predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, zadarski nadbiskup monsignor Želimir Puljić, te velečasni Giuliano Trdić, liječnik i svećenik Riječke nadbiskupije, magister psihologije. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Uvijek je hvaljen. A telefonski će nam se pridružiti i profesor dr. Miro Jakovljević, voditelj klinike za psihijatriju KBC-a Zagreb. Krećemo odmah, oče nadbiskupe, s vama s jednim pitanjem koje ste nedavno otvorili i potaknuli na promišljanje. Naime, izjavili ste, citiram: "Nekad smo previše zagledani u zemlju, a zaboravljamo dimenziju vječnosti, transcendencije i uperenosti prema nebu. U tom kontekstu, dok se borimo protiv virusa i svih ostalih nevolja, ne smijemo zaboraviti vječnost", kraj citata. Dok su ljudi u panici i svakodnevnoj izloženosti pritisku zbog izvješćivanja o porastu broja zaraženih, kako misliti na vječnost i kako nam uopće te misli sada mogu pomoći, uistinu većinu je strah. Pa mislim da usprkos ove, rekli bismo, ozbiljne brige i sasvim opravdane brige za zdravlje tijela, kako ste i citirali me, ne smijemo zaboraviti vječnost. I u tom kontekstu možda bi bilo dobro i razmišljati i o ovoj pandemiji u tom kontekstu, jer često se postavlja pitanje je li ona neka Božja kazna, ili je možda prigoda da se obratimo, da se popravimo, neka kušnja, rekli bismo, koja pruža ljudima mogućnost da razmišljaju ne samo o ovozemaljskom životu, nego i onom koji nas čeka iza ovoga, o vječnosti. O tome nam izvrsno govori i sama liturgija koju kad slavimo, a započinjemo je onim običnim, rekli bismo, osjećajem griješnosti, slabi smo, pa molimo Gospodina, oprosti nam grijehe kako bismo mogli sudjelovati u ovom tajstvenom događaju gdje nam ti dolaziš. Dakle, mi već u liturgiji pomalo ljude pripremamo ne samo za ovo zemaljski život, nego i za onaj vječni koji nam je Gospodin došao i navijestio. A najbolje se to, recimo, taj poticaj osjeća kada predsjedatelj liturgije nakon saslušane Božje riječi, nakon kajanja da budemo dostojni sudjelovati kod svete mise, poziva nazočne srca gore. Dakle, sad će se nešto dogoditi, nemojte više razmišljati o zemaljštini, nego sad dolazi onaj koji je vječan, dakle, podignite srca gore. Nije lako, rekao bih, u ovom životu, kad smo pritisnuti različitim brigama, pritisnuti različitim problemima, razmišljati o vječnosti. Ali mi smo vječna bića i tu je zapravo taj raskorak, ne raskorak, nego jedna napetost vječna, da moramo razmišljati o vječnosti. Istina, kažem, u početku Biblije, kad Bog stvara čovjeka, stvara ga iz zemlje. Adam znači zemljić, zemaljski, mi smo zemaljska bića. Ali onda udahnjuje i dušu. I time, evo, pokazuje tu dvojnost, tu napetost, tu potrebu neku, da ne zaboravi da je zemaljski, nego da je i vječan.
Na tragu ovoga što kažete danas, liturgija usmjerava prema vječnosti, evo dovoljno je samo nadovezati se na jučerašnje evanđelje i Isusovo tumačenje sa porezom, caru carevo, Bogu Božje. Baš tako. Ima li civilna vlast pravo određivati što će se događati u liturgiji crkve, nije tajna da ste upravo vi biskupi primili mnoge komentare od strane vjernika, zašto ste poslušali upute civilne vlasti i primijenili te mjere u prostoru crkve i liturgijskih slavlja, i mi svakoga dana dobivamo to pitanje za vas biskupe, pa evo za predsjednika Hrvatske biskupske konferencije izravno pitanje, zašto ste bili tako poslušni? Možda je pretjeran ovaj glagol poslušan. Mislim da trebamo se vratiti na ono početak pandemije, trebamo se prisjetiti onih stravičnih scena, posebice iz Italije, iz Bergama, trebamo se sjetiti vrlo velike opasnosti koja je zaista bila na domak naših vrata, i nismo mi jedini koji je to takav zaključak donio, cijela Europa i cijela crkva je, da pri sami papa isto tako, ne bih rekao poslušao, to je možda malo preteška riječ, jer ovdje ispada kao da je crkva službenica nečega, ona je službenica evanđelja, ona je u službi Božje kraljevstva, ali bilo bi sasvim nerazborito da nismo tako reagirali. Ja sam proživio rat u Dubrovniku i sjećam se da sam u nekoliko navrata oslobodio vjernike od pohađanja svete mise, makar je obveza, makar je crkva izdala, dakle pozitivni zakon da treba sudjelovati kod svete mise, ali kad granate padaju, mislim, bilo bi na razboru to reći, ljudi moji, pođite na misu usprkos granata. Ovdje nije bilo takvih granata, ali je bilo nevidljive opasnosti koja je bila realna. U tom kontekstu ispravljam ovaj navod da smo bili poslušni. Mi smo bili razboriti i donijeli smo odluku onakvu kakva je bila u skladu tadašnje opasnosti koja je postojala. Vezano uz razboritost, sada opet vjernici postavljaju pitanje, a gdje nam je vjera? Što je jače? Kako napraviti sklad između vjere i razboritosti? Dakle, tu nema nesklada. Onaj koji vjeruje, on vjeruje i u razboritost. On se ponaša razborito. Inače postaje onda fanatika. Fanatičnost je vrlo opasna, kako uopće u normalnom životu, tako i vjerskom. Zato da razboritost i vjera nikako ne idu u nekoj suprotnosti, kako vi ste naglasili u svom pitanju, nego one, razboritost je plod vjere. I jedno i drugo idu zajedno, i mislim da tu nema nikakvog raskoraka. Veličasni Giuliano, vi kao liječnik i svećenik sada možete odgovoriti iz prakse kada vam dođu vjernici, kada kažu, pa zašto nam uvodite ograničenja, zašto nema blagoslovljene vode, zašto nema pružanja znaka mira, pričest na usta i tako dalje. Što vi kažete kao razloge, kako opravdavate odluke hrvatskih biskupa? Pa evo, na početku pozdravljam i vas i oca nadbiskupa, vaše slušatelje. Ja smatram osobno i slažem se s ovim što kaže otac nadbiskup, da isključiti razboritost, isključiti razum iz vjere bi bio fideizam. Mi bi ušli jednostavno u jedan fanatizam i mi bi se počeli i jednostavno krenuli bi jednim krivim smjerom. Pa tako i u ovoj, i lijepo je da je podsjetio na one trenutke iz Bergama, vi sjećate se onih kolona, ljesova i svega onoga što se događalo tamo, to je bilo zbilja dramatične slike i veliki strah koji je zavladao. I mi moramo priznati da tada jednostavno većina, odnosno ni zdravstvena struka nije znala kako odgovoriti na sve to. Kasnije, ja neću ulaziti u te detalje epidemiološke, ali znači i kasnije su se javila ta dva koncepta. Kako zapravo pristupiti samoj koroni. Ali u početku bilo je jako puno neznanja, jako puno straha i jednostavno bilo je razborito slušati struku. Inače bi se pretvorili, ovo što kaže otac nadbiskup, zbilja u jedan fanatizam. A nama je i sama nas vjera uči, ovo što ste lijepo rekli, caru carevo, Bogu Božje. Znači, jednostavno mi molimo. Vi znate, i u liturgiji Velikog petka se moli za državne poglavare, često se moli za državne poglavare i vlast. Znači, mi jednostavno smo dužni uključivati radi socijalnog mira i radi zdrave pameti, razboritosti, uključivati mišljenje vlasti u svoje odluke.
Na tragu smo evo sada dijaloga vjere i znanosti. Oče nadbiskupe, vi ste i znanstvenik i pastir i čovjek vjere i zaista ste proživjeli potresne trenutke i kao dubrovački biskup, ali i ranije kada crkva nije imala ovako slobodu komunikacije, sada možemo ući u prostor dijaloga. Moramo spomenuti mišljenje i nekih teologa, profesora koji ne prihvaćaju ovako snagom razuma, ali iz poslušnosti prihvaćaju odredbe biskupa. Naime, citiram sada profesore splitskog KBF-a, profesor Mužić govori o dvije vrste poslušnosti, prednost daje odmjerenoj poslušnosti i napominje da je olako došlo do uskraćivanja pričesti jer se olako i pripušta sakramentima. Također upozorava na slabu vjeru umaskiranu u lažno čovjekoljublje. A profesor Parlov pak upozorava kako je važnije pokoravati se Božjim zapovjedima nego ljudskim propisima, misleći ovdje na treću Božju zapovjed. Kako vi biskupi komunicirate sa teolozima koji imaju drugačije mišljenje, jer ovakva se mišljenja zapravo rijetko probijaju u javnost proteklih mjeseci? Najprije bih rekao, blago crkvi kad ima teologe. I crkva bi bila zaista siromašna bez teologa. I zapravo i biskupi po svom poslanju, i teolozi, i učitelji vjere. Mi mogu jednu malu zgodu možda ispričati. Izvolite. Pa da vidite kako se može nekad reagirati. Sjećam se jednom susretu, bilo je u Mariji Bistrici, kad sam blagoslivio zvona koje su tamo darovali pojedini darovatelji. Među njima je bio jedan koji nije bio kršten. A u to vrijeme baš bila je ona disputa, teolozi svjetski, dakle crkveni teolozi, društvo teologa, je na neki način stavilo u pitanje problem limba. Limb je bio jedan teološki termin da pokaže kako Bog vodi brigu o svima. Ne samo krštenima i nekrštenima, nego i djeci koja nisu mogla biti krštena. I onda su taj termin formulirali kao da se u tom mjestu djeca koja nisu krštena, dakle jedno određeno vrijeme, dakle smjeste, da onda mogu sami odlučiti hoće li prihvatiti ili ne prihvatiti spasenje. Međutim, teolozi su došli do zaključka kako to danas u našem svijetu možda nešto drugo će, i oni su rekli da limb ne bi trebalo uzeti u obzir. I sad ovaj čovjek koji nije bio kršten kaže, biskupe moj, ja sam se živo nadao da ću biti barem u limbo kad budem umro. A čujem, teolozi zaključili da toga limba više nema. A ja onda uskočim čisto ovako malo doskočica. To je mišljenje teologa. Crkveno učiteljstvo još ništa nije rekao o tome. O, hvala vam, kaže, hvala vam. Htio sam reći ovo, da je dobra institucija teologa i crkva polaže jako puno na teologe i očekuje da teolozi razmišljaju, da pomažu učiteljstvu. Međutim, ako smijem reći, zadnja je crkvenog učiteljstva, nije teologa. Dakle, da budemo ono precizni, ko odlučuje, ko neku istinu formulira, nisu teolozi, nego crkveno učiteljstvo. I dobro je da se teolozi javili, ja nemam ništa protiv, ali volio bi da su malo šire razmišljali. Dakle, crkva ima pravo i odrediti, i zabraniti, ili pomaknuti, i odgoditi. To je njezino pravo. I baš oslanje na ove nove argumente koje smo malo pregovorili, na argumente razboritosti, crkva je odlučila, nije zabranila, nego samo odgodila. U ovom trenutku takve opasnosti kakva jest, crkva odgađa i oslobađa. Jer crkva nalaže, morate ići na pričest, morate ići na misu, morate prakticirati, sakramente primati, ali ima dati trenutaka kada, evo, razborito je to odgoditi. Crkva nije zabranila, nije zatvorila crkva. Ovo se govori da crkva zatvorila, nije zatvorila crkva, crkve su bile otvorene. Nije bilo slavlja s narodom, crkva je smatrala u ovom trenutku velike opasnosti, kad svi kažu da svaki skup može biti. Onda smo odlučili tako. Prema tome, dakle, teološko razmišljanje prihvaćam, ali ovo kažem, neka malo budu širi u kontekstu razboritosti. Ovo nije ili-ili, nego i-i. Spašavati i duše i spašavati živote ljudi. Poštovani slušatelji, i vi sa svojim komentarima možete uključiti SMS-om na 099-46-09988 ili vi, dragi pratitelji, na Facebook profilu Hrvatskog katoličkog radija, gdje ovu emisiju možete pratiti uživo. U svojim komentarima možete nam izreći svoje mišljenje o ovoj temi. Još samo jedno kratko pitanje vezano s crkvu i znanost. Oče nadbiskupe, može li crkva potaknuti dijalog pa da se čuju različite znanstvene nekako postavke, jer nisu svi jednoglasni i složni da je virus
toliko opasan? Opasan je u smislu brzine širenja i posljedica, pa zdravstveni sustav, kažu, ne može izdržati. Ali je li zaista potrebno toliko možda stvaranja i pritiska i zastrašivanja, pa da crkva bude, eto, jedna platforma za dijalog znanstvenika? Jeste li negdje na tragu toga, nakon što smo se uplašili Bergama? Da. Dakle, najprije bih rekao da je zapravo pokretač ili stvaratelj znanosti crkva, i nema nikakvog sukoba između učiteljstva crkve i znanosti, jer je crkva potakla, znam, tolike sveučilišta imala, tolike bolnice, tolike, dakle, ona je na neki način, ona danas nije više u središtu pozornosti kao što je nekad bila, ali nema ništa protiv znanosti, dapače. U ovom kontekstu vidimo da znanstvenici nisu načistu 100%, ali jesu svjesni opasnosti virusa. I to mi uzimamo kao jednu realnost. Nećemo sad reći da čepiti oči, nije to opasno. Ja ne mogu znanstveno, niti se bavim znanošću u tom pogledu. Znanost mi nije strana, znanost i vjera nisu u sukobu, ali prihvaćamo ozbiljne znanstvena istraživanja koja kažu treba se čuvati, treba poštivati ove mjere koje se ne samo kod nas, nego diljem svijeta, dakle, prema tome, dakle, ovo je jedan zaista izazov znanstveni, ali ne može crkva donijeti zaključak, to nije znanstveno, da pa što bilo nerazborit, to je bilo bi nelogično, ali poštuje iznašašća znanosti i pokušava ih aplicirati. Nema sukoba između crkve i znanosti u tom pogledu. Sada više možda nije prvo pitanje kažnjava li nas Bog kroz koronavirus, nego je li to netko ubacio, programirao, kad pogledamo kako se širi. Veličasni Giuliano, evo sad tražimo i vašu pomoć kao psiholog i kao svećenik i kao liječnik. Kratko, koliko nam vjera u Boga može pomoći da nas miri? Jer sad je ovaj pritisak zaista već doveo do straha, pa i posljedica koje ostaju za ljude, psihičke. Tako je. Vjera itekako izuzetno može pomoći, pogotovo u toj situaciji kaosa. Puno je neznanja oko tog virusa. Evo, vi spominjete neprestano znanost jako malo zna. Naprimjer, najprije se mislilo da je to samo plućna bolest, kasnije se vidjelo da to nije samo plućna bolest, nego sistemska bolest. Čak su neka istraživanja išla do te mjere da su vidjela utjecaj na živčani sustav. Pa onda što se tiče proizvodnje cjepiva, neki govore da je bitnija ta humoralna imunost, znači protutijela koja će cjepiva stvara, drugi govore o staničnoj imunosti, znači da se potakne limfocite koji će ubijati taj virus. Zapravo postoji jako puno prijepora i mi zapravo na duge staze ni ne znamo kakav učinak će taj virus imati na zdravlje populacije. Da li će ostavljati kakve rezidue, da li će ostavljati kakve repove. I budući zbog svega toga, kako imamo jako puno nepoznanica, logično je i opravdano je da budemo i dalje razboriti. I jednostavno pazimo sebe, pazimo druge. Postavili ste pitanje da li duhovnost nam može pomoći, itekako. Itekako, u situacijama kada smo stavljeni pred zid, u situacijama kada smo stavljeni u nesigurnost, mi sebi neprestano trebamo u srcu buditi onu kršćansku nadu, ali ne pozitivizam, bit će dobro, pa neopravdano sami sebe uvjeravati kako ćemo, ne znam, bit će dobro, ali nema temelja to dobro. Dobro će biti jedino ako smo Božji, ako smo Kristovi, pa u krajnjoj liniji ako i život izgubiš, na kraju si Božji. Ako pripadaš Bogu i Božji si, On je temelj tvoje sigurnosti. A čujte, ljudi, kaže jedan antropolog i filozof Ernest Becker, on inače nije bio vjernik, ali on kaže da ljudi neprestano zbog vlastite nesigurnosti imaju potrebu stvarati simbole besmrtnosti. I ti simboli besmrtnosti ljudima mogu biti različiti. Neko stavi to u materijalna dobra, neko se naveže na bogatstva, drugi stavi to u karijere pa ide prema karijerizmu, treći stavi u obitelj, u potomstvo, a četvrti stavi u Boga. I vidite, ova prva tri simbola besmrtnosti, na kraju vidite njihovu šupljikavost i vidite koliko su isprazna i vidite koliko su ograničena. A zapravo jedini koji ti daje, jedini garant naše bit će dobro,
je Krist. Zašto? Zato što je jedini u povijesti, u povijesti svih religija, došao, ušao u ljudsku povijest, donio odgovor na, na naše smrt, umiranje, na bolest. Nijedan drugi nije, niti filozofski sustav, niti filozofski pravac, niti religija donijela odgovor na, na umiranje, na smrt, na smrtnost, na ograničenost, na konačnost, na bolest itd. Sada ćemo provjeriti koje su moguće posljedice svih ovih strahova i krize koje proživljavamo. Idemo putem telefona do doktora Mire Jakovljevića. Čujemo li se? Lijepi vam pozdrav, doktore. Hvala lijepo, ja vas sve srdačno pozdravljam. Čujemo se dobro. Koliko smo sada zarobljeni u strahu za zemaljski život, u strahu za zdravlje i koliko je kultura zdravlja koja u ovom zapadnom svijetu dominira posljednjih godina nekako je dovela do toga da sada imamo sve više psihičkih opterećenja među našim sugrađanima? Da, dobro ste to rekli. Dakle, kad govorimo sada o pandemiji, jako je važno da uz pandemiju znamo još druga dva pojma da bi razumjeli što se događa. Dakle, a to su sindemija i infodemija. Dakle, ovdje ne radi se samo o problemu koronavirusa, nego zbog toga što, nego se radi o problemu da postoje druge epidemije. Naprimjer, mi imamo epidemiju šećerne bolesti, naprimjer, imamo jako mnogo hipertenzije, imamo, dakle, mnoge tjelesne bolesti su jako raširene, između ostalog i zbog stila života, dakle, gdje se ono materijalno stavlja u prvi plan, odnosno radi se o nezdravom stilu života. I sada, koronavirus kod takvih osoba pojačava šanse, dakle, da će letalno završiti. Zato je iznimno važno, dakle, stvari gledati cjelovito, ne crno-bijelo, dakle, ili, dakle. A još jedna bitna dimenzija, infodemija, dakle, danas mi živimo u demokratskom društvu, zahvaljujući tehnologijama, svako danas može širiti raznorazne informacije, a važna je činjenica, dakle, da čovjek ne živi samo u materijalnom svijetu, nego živi u duhovnom svijetu, živi u svijetu ideja. Naš mozak stvara ideje, ali te ideje oblikuju naš mozak. Na primjer, ako uzmete čovjeka koji vjeruje u Boga i snimate njegov mozak kad meditira o Bogu, i sada kad uzmete drugog koji ne vjeruje u Boga, dakle, i da on razmišlja isto o Bogu, vidjet ćete da se kod njih aktiviraju različiti dijelovi mozga. Prema tome, vjera je data čovjeku da bi stvorio bolji svijet i da bi se lakše nosio, dakle, sa svim problemima i da bi se brže razvijao. I sve ove priče o suprotnosti između religije i znanosti su gluposti, dakle, jer su zahvaljujući i današnjim tehnologijama, dakle, mi imamo jedan veliki preko interneta kolektivni sef, dakle, da svako danas lako ukucate, stavite ključnu riječ i o svemu možete dobiti određene informacije. I tako, dakle, da je danas sveti gral u znanosti stvoriti jednu opću teoriju koja ide od neurobiologije, dakle, do glazbe i vjere. Svi mi, bitno je, dakle, da sistemski razmišljamo i da znamo da smo mi sastavljeni od različitih sustava i pripadamo različitim sustavima, odnosno gradimo te različite sustave. Ovisno kako ih gradimo, će biti više manje sretni i uspješni, lakše ćemo se boriti s problemima. Naprimjer, genom funkcionira unutar stanice, stanica unutar organa, organ unutar tijela, tijelo unutar onoga što zovemo osoba, mind body, osoba unutar onoga što se zove obitelj, obitelj unutar onoga što se zove zajednica, društvo, dakle, društvo unutar onoga što se zove naš cijeli svijet, zemlja unutar kozmosa. I kao što mi imamo, dakle, svoj individualni self, tako postoji kolektivni self, na primjer naš nacionalni self, jer mi imamo potrebu da pripadamo nečemu, potrebu za pripadanjem, a kad nečemu pripadamo, to onda volimo, dakle, to je povezano i sa ljubavlju. Danas znanstvenici govore i o kozmičkom selfu, dakle, znanstvenici o Bogu govore sad jednim modernim jezikom, ali na kraju sve naćete potvrdu u Bibliji. I dakle, naše rješenje u ovoj situaciji, ljubi bližnjeg svog kao samog sebe, ni manje ni više, a da bi to mogli, onda je potrebno, dakle, da ljubimo Gospodina Boga svim srcem svojim, svim umom svojim, svom snagom svojom. Vi to ne možete dok ne probate, dakle, tako da vjera je, dakle, temelj, dakle, ljudskosti, i vi možete vidjeti, dakle, da je vjera sa pojavom homo sapiensa nastala i religija, dakle, kad su prve umjetnosti i crtanja načete i religiozne motive. Dakle, skupa smo jači i tamo gdje je vjera nema
straha, tamo gdje je prava vjera, tamo je ljubav, tamo je opraštanje, onda nećemo ratovati jedni protiv drugih, napadati jedni druge, nego ćemo zajedno učiti. Ja promoviram takozvanu učeću organizaciju. Dakle, mi smo na ovom svijetu da naučimo neke važne životne lekcije. Jedna od tih lekcija je lekcija, dakle, ljubavi, dakle. E, i što sam, ako ne naučim neke važne životne lekcije, onda dođu problemi u životu. Vi znate da nedostatak ljubavi u obitelji očituje se raznim poremećajima, pa onda mi psihijatri imamo previše posla, pa se onda i kaže depresija, jedan očajnički krik za ljubavlju. Znači, ako nismo naučili lekciju, imamo problem. Ako nismo riješili problem, onda imamo krizu. Ako ne riješimo krizu, onda to je put u bolest. Ili pak, dakle, ako je riješimo, onda smo još jači, zdraviji. E sad je ovdje još važan jedan pojam, a to je rezilijencija, da bismo se ispravno borili, dakle, sa koronavirusom. Rezilijencija je sposobnost ne samo da se nakon neke stresne situacije, bolesti ili problema vratimo u prethodno stanje, nego da dalje i rastemo i razvijamo. I rezilijencija može biti biološka, dakle, ovisno o mom imunološkom sustavu. Vidite, kod nekih ljudi je klinička slika vrlo blaga, a kod nekih je teška. Dakle, onda i rezilijencija može biti i psihološka, dakle, socijalna, duhovna, dakle, i zato je važno da gradimo sve oblike rezilijencije. Dobrim odnosima gradimo socijalnu rezilijenciju, to je zapravo socijalni kapital, a pravom vjerom, dakle, da pravom vjerom gradimo duhovnu rezilijenciju i duhovni kapital. Evo, čini mi se, ova korona je sad prilika, dakle, da Hrvatska izađe iz ove svoje podijeljenosti, dakle, da se posveti izgradnji svog istinskog katoličkog humanističkog identiteta. Dakle, ja govorim i ono zašto se zalažem, vodim jedan program Psihijatrija za bolji svijet, dakle, jer mislim da psihijatrija ima važnu ulogu ne samo da liječi i prepoznaje duševne poremećaje, nego da pomogne i drugim granama medicine da prakticiraju personaliziranu medicinu, nego i da pomogne u promociji suosjećajnog društva i empatijske civilizacije. Mi smo danas povezani i naše zdravlje je kolektivno zdravlje. Dakle, ako živim u nezdravim odnosima, ja ne mogu imati dobro mentalno zdravlje. Zato se i kaže, nema zdravlja bez mentalnog zdravlja, a zdravlje nije samo odsustvo bolesti, nego ono uključuje tjelesno, psihičko, socijalno i duhovno blagostanje. Evo, trebamo prakticirati blagostanje. Hvala vam puno. Ne, sve ste rekli sjajno, evo i naši slušatelji su jako pozitivno prihvatili ove vaše riječi, doktore Jakovljević. Još samo jedno kratko pitanje. Koliko nas je mentalitet kulture zdravlja tijela nekako ograničio kad se pojavio ovaj virus, kad je krenuo strah kako će se širiti, tko će ga prvi dobiti? Zašto nama vjernicima prva asocijacija nije bila je li nam duša spremna? Pa kad dođe, bit ćemo spremni, ispovjedit ćemo se, pomirit ćemo se s Bogom i s bližnjima. Nego prvo što je krenulo, shopping, kupovanje toaletnog papira, kvasca i tako tih stvari. Zašto kao vjernici prvo nismo pomislili na spasanje svoje duše, pa ako dođe, dođe? Evo, to je isto primjer zašto moramo cjelovito misliti, jer i naše tijelo je hram Duha Svetoga i prema njemu se trebamo odgovorno odnositi. Ali nije dovoljno da imamo, dakle, samo, čovjek nije samo tijelo, dakle. I ako gledate što znači čovjek, na latinskom homo dolazi od humus, znači napravljen je od zemlje, od gline, dakle, on je materijalno biće. A antropos na grčkom znači onaj koji gleda u visu, nešto više, dakle, u nešto uzvišeno. I zato je važno, dakle, nije bilo ovog sklada između, dakle, tjelesnog, psihološkog, socijalnog i duhovnog. E, tu je sada stvar, dakle, da znamo da nije kultura sve što se zove kultura. Puno toga je antikultura. Dakle, ja promoviram jedan pojam kultura animi, psihokultura ili kultura duše. Dakle, bitno, bit je čovjeka da on sebi postavlja pitanje, tko sam ja, šta radim na ovom svijetu. Nedavno ste mogli vidjeti film o Aviseni, dakle, to je čuveni islamski i mudrac i liječnik i filozof i matematičar koji je bio veliki prijatelj sa jednim kršćanskim, dakle, pazite, prije 1000 godina sa jednim kršćanskim isto tako filozofom, liječnikom Masihijem, i oni su se družili. E, vidite, dakle, treba se povezivati i zato je sad važno da istaknemo važnost, dakle, ove inicijative Brotherhood in Humanity, bratstvo u humanosti, dakle, a moramo ga početi od sebe. Znači, ako se svijet treba prvi mijenjati, onda moja
država se treba promijeniti. Ako se moja država, onda moja obitelj, ako se moja obitelj, onda moram ja. Znači, moramo svjedočiti, zato znači jednu drugu kulturu, dakle, kulturu pravih vrijednosti koje nas povezuju, koje nas oplemenjuju, a ne one koje šire podjele, mržnje i tako dalje. Jer religija i postoji da poveže ljude u jedan viši smisao. Ko sam to ja, dapravo, koji je smisao mog života. Tako da i u našim teorijama, dakle, kad definiramo šta to znači osobnost ili ličnost, dakle, to je jedna dinamična organizacija temperamenta i karaktera, pri čemu karakter ima tri dimenzije. Jedno je upravljanje sobom, drugo je suradljivost, a treće je transcendentalnost. E, upravo to suština čovjeka je ova transcendencija, da može prepoznati i više vrijednosti i da čovjek nije samo ono što jest sada, nego i ono što teži biti. E, zato je važno sad ovo vrijeme da svjedočimo pravu vjeru, ali ne samo na riječima, nego na djelu. Ja to zovem hodegetika, hodegeo, dakle, pokazujem put. Evo vam jedan primjer. Sjetite se onog jednog incidenta kad je ona novinarka navalila, napala, dakle, da hoće da snimi ovaj misu, a onda onaj svećenik je u ljutnje odbacio. Dakle, vidite, da je ona kultivirana, znači, ako ona je trebala zamoliti, reći, evo, mene zanima, vidim, vi se ne plašite, očito je vaša vjera jaka, da li možemo razgovarati, da li možemo prenijeti, dakle, informacije o vašoj vjeri, jer u medicini postoji ono što se zove placebo i nocebo. Znači, ako ja vjerujem da moj lijek dobro djeluje, onda on daleko bolje djeluje nego ako ne vjerujem. Odnosno, ako nekome date obični šećer u kapsuli ili škrob, dakle, a on misli da je lijek, njemu je bolje. To je placebo. Placebo znači zadovoljit ću. A postoji i nocebo, dakle, naši pacijenti kad pročitaju upute u lijeku, dakle, onda često prepoznaju kod sebe, dakle, i tako da imaju nus pojave koje nisu izazvane lijekom, nego njihovim strahom. Evo, vidite koliko je, dakle, vjera važna i zato je važno da promoviramo vjeru. Ali prava vjera je stvarno ljubi bližnjeg svog, znači ima i razumijevanja, poštuj ga, ali to mora krenuti, dakle, u svim slojima društva. Hvala vam puno za ovo uključenje. Hvala vam puno, doktore Jakovljeviću, za ovo uključenje, za ovo što ste kao psihijatar potvrdili. Vraćamo se gostima u studiju, vama želimo svako dobro. Hvala lijepo i ja vas pozdravljam i svako dobro svima. Koja su nam naravna i nadnaravna sredstva na raspolaganju? Evo, još imamo samo 10 minuta. Oče nadbiskupe, kratko, naši slušatelji kažu, zašto niste potaknuli više molitve za zaustavljanje pandemije? Mnogi su očekivali možda i taj poticaj prije nego što se zabrane mise s narodom. Idemo se više ispovijediti, idemo se više pričestiti. Susjedna Slovenija je sva u crvenom, ali su biskupi, nakon što su prihvatili da nema misa s narodom, ipak odredili termine za dijeljenje pričesti i tako dalje. Što ćemo mi učiniti ako zatreba? Ma ne znam gdje ste našli te prigovore da nismo potakli na molitvu. Čitam komentare naših slušatelja. Anonime biće. Potpisom. Potpisani. Ali ako si ikada molilo, to se molilo za vrijeme pandemije. Baš se molilo. Ja mogu za svoju biskupiju reći da smo pokrenuli akciju ne samo prevencija, nego i molitva. I baš je tako i nazvana ta, rekli bismo, molitvena aktivnost prevencijom i molitvom u borbi protiv virusa. I nema župe, nema biskupije, nema čak, ja mislim, ni obitelji gdje se nije molilo, ne rekao bi straha, nego baš iste potrebe da u ovom trenutku neizvjesnosti ne ostanemo sami. I ako išta pozitivno ova pandemija donijela, jest tu neku određenu senzibilizaciju za ovaj, kako je rekao Jakovljević, duhovni vid našega života, za onaj transcendentalni, dakle, osjećaj da nismo ovdje samo na zemlji, nego smo pozvani na više dimenzije. U tom kontekstu, evo, kako je Augustin nekada govorio za istočni grijeh, da je blagoslovljen istočni grijeh koji nam je zaslužio tako velikoga spasitelja, jer da nije bilo istočnog grijeha, Isus ne bi došao. Tako je otprilike Augustin razmišljao i mislim da je to, i zato bi se moglo i reći, o blažena pandemija koji si nas pomalo prizemljila, ne prizemljila da razmišljam samo o zemlji, nego si nas natjerala da razmišljamo i o većoj dimenziji. I da to u tom kontekstu, ne slažem se s vašim čitateljem da se nije molilo, molilo se. I ja bih volio da pandemija nas baš nauči kako u ovom običnom životu i poslije pandemije ne zaboraviti tu važnu dimenziju našega vjerskog života.
Veličasni Giuliano, evo javljaju se i vaši vjernici i zaista svi naši slušatelji pozivaju na molitvu "Nemojte nam zatvoriti crkve", evo to je komentar mnogih. Kao liječnika i svećenika pitam vas, koliko nam ovakve situacije i ovakve krize otvaraju prostor promišljanja i liječničke moći? Evo samo kratko ću reći da se otvorio i prostor zloupotrebe liječničke moći, a zdravlje je postalo igralište na kojem igraju velike sile, citiram doktora Antu Mateljana. Što mislite o zdravlju kao igralištu velikih medicinskih i farmaceutskih sila? To pitanje sada ne možemo izbjeći. Sigurno da to postoji i zdravlje je u današnjoj kulturi jednostavno postalo božanstvo. I mnogi govore o zdravlju, govore kao o jednoj imanentnoj religiji. Zašto? Zato što jednostavno mi ljudi funkcioniramo da tražimo u životu određeni smisao, tražimo da živimo za određene vrijednosti. Ako živimo za vrijednosti tijela, jednostavno vezani smo za zdravlje, za zdravstveni boljitak i to nam je dominantna preokupacija. I zdravlje nam postaje religija. I jednostavno onda zato imamo u suvremenom društvu i jednostavno eksploziju jednostavno fitness centara, zdrave hrane, pogledajte malo reklame po televiziji, neprestano se govori o zdravlju i o zdravom načinu života i tako dalje. A s druge strane, evo, otac nadbiskup je spomenuo istočni grijeh. Znači, jedna od katekizmu kaže, jedna od posljedica istočnog grijeha je sljepoća za duhovnu stvarnost. Mi smo jednostavno postali slijepi za duhovnu stvarnost i zato se lijepimo za ovu zemlju. Lijepimo se za materijalno, sve ono što je vezano uz naše tijelo, sve ono što je vezano uz naše psihosocijalna događanja i tako dalje, samo ostvarenje, ne znam što. Jednostavno to da smo vezani uz zdravlje i ovo što je profesor Jakovljević spominjao, najveći broj, odnosno zbog čega cvjeta farmaceutska industrija, zato što mi imamo najveći broj preparata vam je vezan ili uz psihičke bolesti, znači broj jedan svih lijekova su lijekovi za psihičke bolesti ili za kardiovaskularne, koje su isto vezane uz, znači za poremećaj ritma, za poremećaj tlaka, koje su vezane opet uz ljutnju i tako dalje. Znači zdravlje nam je uistinu postalo jako bitno zato što smo postali ljudi vezani jako uz tijelo i zemaljštinu. A koliko nam nadnaravna sredstva mogu pomoći? Opet se vraćam vama, oče nadbiskupe, sve očekujem kakve su mjere u pripremi. Da. Hoćete li opet, s obzirom na porast broja zaraženih, zatvoriti crkve za narod? Hoćete li pojačati neki drugi način susreta sa euharistijskim Isusom za naše vjernike koji to traže? Kako je važna komunikacija i jasnoće, i zato bih htio ispraviti, vi dva puta vi spominjate zatvorena vrata crkve. Za narod. Ne stoji da su zatvorena vrata bila nikada. Mi smo da pače u odredbi rekli neka crkva bude otvorena. I ta odredba je još uvijek na snazi. Samo nismo dopustili da se slavi s narodom misa, baš odete opasno. Prema tome, dakle, crkva nije zatvorena, niti će biti zatvorena. Ali ovdje bi se htio nadovezati na ovo što je rekao gospodin, odnosno velečasni Giuliano. Neki, možda ćete vi bolje to možda znati kao liječnik, francuski Bernard Claude. On je bio u 19. stoljeću liječnik, ali je razmišljao ovo što je rekao Jakovljević o cjelovitom čovjeku. Nije samo brinuo se da medicina pomaže ljudskom zdravlju, nego nešto treba cjelovito. I on je skovao jednu riječ koja mi se čini vrlo važna i sada i u ovom našem razmišljanju. On je skovao riječ središte, milje, dakle što je jači, kaže, taj središnji dio čovjeka, on je kadar oduprijeti se i različitim zarazama, različitim napastima, različitim, dakle, neprijateljima okolnim. Što je jači? Taj je nutarnji milje. I onda je on došao do zaključka da jačanju toga nutarnjeg miljeja jako puno pomaže vjera. Dakle, on je tu zaista kao znanstvenik povezao vjeru i znanost, rekli bismo. I u tom kontekstu ovdje je jako važno i u našoj današnjoj pandemiji gdje zaista dosta straha ima, možda i racionalnog straha, vjera jako puno može pomoći. I što je rekao Jakovljević, što je isto Giuliano naglasio, u tom kontekstu mi kao crkva, kao biskupi, kao svećenici pomažemo ljudima i potičemo ih da ne zaborave ovu dimenziju, da ponovno vrate molitvu u obitelj,
da, jer religija, kako rekao, vjera pomaže jačanju toga unutarnjeg miljea. Naime, ovaj Klod koga sam spomenuo, on je došao do zaključka u istim okolnostima, u istim opasnostima, u istim, dakle, uvjetima, netko, rekao bih, oboli, netko ne oboli. Netko se odupre, netko se ne odupre, podlegne, rekli bismo i virusima i napastima, sve manove. A je otkrio da vjera jako puno može pomoći da se čovjek odupre i da bude, evo, otporan. I za kraj ostaje to pitanje koje vi biskupi ističete i u propovjedima i u porukama kršćanske odgovornosti i ljubavi prema bližnjemu. Evo, velečasni Giuliano, kao župnik koji opet imate svoje konkretne vjernike ispred sebe i kao liječnik koji imate znanje, kako nam odgovornost pomaže da stvarno pokažemo svoje kršćanstvo i ljubav prema bližnjemu? Pa, mi jesmo slobodni ljudi. Ali svaka sloboda sa sobom nosi odgovornost i svaka sloboda se mora dati voditi. U ovom slučaju mora se dati voditi od crkve koja uzima, ovo što je otac nadbiskup i rekao, treba uzeti u obzir puno širi kontekst. Znači, sloboda se mora dati voditi i sloboda uvijek pred sobom mora imati zahtjeve. Jer ako mi nemamo pred sebe, ne stavljamo zahtjeve, mi ne možemo rasti kao osobe, mi ne možemo rasti kao ljudi. Znači, sloboda ne može ići bez odgovornosti. I granica moje slobode je sloboda drugog čovjeka. I u tom kontekstu i ovu situaciju gledanja i odgovornosti prema drugim ljudima, mi imamo odgovornosti za opće društvo, za socijalni mir u društvu, za dobro svojih vjernika. I normalno da ćemo ih poticati na duhovnost. Ovo što je bilo i ovo pitanje oko molitve. Ja mislim da je obiteljska molitva u mnogim obiteljima osnažena kroz ovu pandemiju. Da je bilo puno lijepih stvari koje su se događale, puno lijepih inicijativa, puno karitativnih inicijativa koje su dolazile iznutra kao pobuda zrele vjere vjernika. S druge strane, opet naglašavala se i ona stramputica, opasnost virtualne crkve. Ali ja mislim da jednostavno uvijek moramo tražiti tu, kršćanstvo je uvijek bilo srednji put, nikad ekstrem. Znači, niti jednostavno bijeg od ove situacije, nego jednostavno jedno zrelo, trezveno suočavanje sa situacijom i ući svim srcem u to, sa svom vjerom, sa svim pouzdanjem u Boga i izvući najbolje što možemo. Hvala vam lijepa. Znači, plodovi molitve nisu upitni, uopće to ne dovodimo u pitanje, to je nešto što je zaista zasjelo u ovoj krizi, ali ljudi traže sakrament, traže živog Isusa. Oče nadbiskupe, samo kratko, hoćete li dati termine za pričest ako se dogodi ne zatvaranje crkava, nego nema više misa s narodom zbog povećanog broja zaraženih? Hoćete li učiniti kao slovenski biskupi, otvoriti više mogućnosti za ispovjedanje vjernika i reći: u redu, porast je broja zaraženih, ljudi, ispovjedite se što prije, spasite svoju dušu najprije, a onda ćemo brinuti za tijelo. Možete li tako nešto napraviti? Pa evo, vi ste nešto sugerirali što ja ne bi tako, to bi bilo još veće plašenje. Treba otvoreno zaista gledati realnost kakva jest i ne uskratiti vjernicima ono što imaju pravo i što im je vrlo korisno. A htio bi još samo dodati da osim sakramenata postoje i druge mogućnosti. Bog se nije ograničio samo na sakramente. On ima svoje kanale i to je i Sveti Toma u svojim disputama nekoliko puta naglasio, da ne bismo shvatili samo da je to. Dakle, ima on načina kako će se čovjek spasiti ako svoju dušu otvori, ako njega traži, i on će ga naći. Dakle, mi još nismo ništa, ostaje i dalje na snazi one mjere koje smo i do sada, ako je opasnost ista, nema razloga sad ponavljati, ali mislim da su u pogledu tih mjera najvažnije ove tri stvari koje se, čini mi se, mogu održavati, a to je, dakle, dezinfekcija, ona je vrlo korisna i potrebna, ne smijem sad tu protiv znanosti ići, ako ona zaista pomaže, čini da pomaže. Isto tako da je potrebna i ta distanca, jer ovaj prijenos virusa je prvenstveno se prenosi blizinom, a ne distancom. Na distanci od nekoliko metara nema šanse da zaživi. Prema tome, i to treba uvažavati, to je znanstveno otkriće. I čini se da je sada najproblematičnija maska, ali čini se da i to isto pomaže. Kako natjerati ljuda s maskom dolazi u crkvi? Mislim da bi to, ne natjerati, nego da shvate da je maska pomoć. I to ne treba izbjegavati. To će biti otprilike, mislim, te tri stvari koje ćemo
ponavljati, podsjetiti vjernike da budu evo oprezni, a ne uskraćivati ono što im po vjerničkoj praksi pripada. Cijenjeni gosti, hvala vam za odgovore na naša pitanja naših slušatelja. Za kraj nekoliko poruka, pa kad budete razgovarali oče nadbiskupe na zasjedanju u studenome, koje je odgođeno zbog ove situacije, evo možda možete razmotriti, dajte nam trajna klanjanja, euharistijska, kažu vjernici. Zahvaljujem i doktoru Jakovljeviću koji se uključio u našu emisiju. Zbog aktualnosti teme produžili smo emisiju 3 minute. Hvala vam poštovani gledatelji, poštovani pratitelji i dragi slušatelji na pozornosti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.